Pa dobro, što se tiče nezadovoljstva kod jednog dijela operativnih radnika, mislim da je svima jasno, pa i njima, da je upravo proces restrukturiranja holdinga kako bi se smanjio broj administrativnog osoblja koje je višak, a u isto vrijeme povećao i poboljšali uvjeti rada za operativne radnike, da je to nešto što bi operativni radnici trebali ići u korist. I u tom smislu uprava, na upravi holdinga, ne na meni, je da sjedne sa radnicima i vidi kako se mogu unaprijediti materijalni i svi drugi uvjeti rada za operativne radnike, koliko ih još fali na kojim mjestima. I u tom smislu, podsjetit ću još jednom, samo u holdingu je bilo oko 260 agencijskih radnika kada smo došli na vlast, sad ima, ako ih ima 3 ili 4, to jest nema nijedna. Tako da to je ono što smo obećali i sindikatima, da ćemo unapređivati uvjete rada, pa evo, uključujući i u ZET-u, gdje se sad nalazimo da sve ugovore na određeno pokušavamo pretvoriti ugovore na neodređeno vrijeme, a ne da su ljudi na određeno zaposleni na 10 godina, će se de facto kršiti zakon.